Moj otac je onaj koga ljudi nazivaju Bogom, ali ja poznajem svog oca, a ljudi ne poznaju svog Boga. Moj otac i tvoj otac su jedno. Čuj, Izraele, Gospodin Bog naš je jedan Gospodin. Ponovljeni zakon 6.4. Ja i moj otac smo jedno. Ivan 10.30. Jedan nas je otac učinio da živimo, krećemo se i budemo u njemu jednome. Tko je onda ta jedan koji nam je zajednički? Jedna i jedina stvar koja je zajednička svim ljudima je ovo: svi ljudi znaju da jesu, da postoje. Ova tvrdnja da jesmo, ova svjesnost postojanja, naš je otac. Ne postoji mjesto na koje čovjek može otići, a da ne zna da postoji. Psalam 139.9. Ako uzmem krila jutra i odletim do najudaljenijih mora, ti si tamo, to jest. Znam da ja jesam, osjećam da postojim. Psalam 139.8. Ako se u nebo popnem i ako namjestim krevet u paklu, znam da ja jesam. Ako obolim od amnezije i potpuno zaboravim svoj ljudski identitet, i dalje ću znati da ja jesam. Nemoguće je da čovjek zna da nije. Možete reći ja nisam ovo ili ono, ali ne možete postići da ja ne postojim, jer samo vaše znanje da ne postojite je izjava da jeste. Dakle, ustvrdite li da jeste ili niste, vi zapravo tvrdite da jeste. Tako čovjek uvijek govori ja jesam koji jesam, ovaj osjećaj da jesmo, ta svjesnost je Bog Otac. U trenutku kada ova bezuvjetna svjesnost postane uvjetovana tvrdnjom da je ovo ili ono, dolazi do diferencijacije unutar ove bezoblične svjesnosti, a naš neosobni otac, naše stvarno ja, osjećaj postojanja, postaje personificirano kao ono što smo zamislili da jesmo. Ova inače neosobna prisutnost koja jesmo može se usporediti s prostorom, jer prostor, iako bez oblika, daje oblik svemu. Kad bi se iz knjige koju čitate izdvojio bezoblični prostor, tijelo koje nosite, zemlja na kojoj stojite, sve bi nestalo. Svijest, iako bez oblika, daje oblik onome zašto je svjesna da postoji ali onog trenutka kada povučete svoju bezobličnu stvarnost ili svijest i svoje predodžbe o sebi, formi koju nosite, ta predodžba nestaje. Naša stvarnost ostaje oblikovana samo dok ju nevidljiva stvarnost nosi. Ivan 4.24. Moj otac je duh. Duh je stari izraz za osjećaj. Kakva si duha znači kako se osjećaš, i oni koji mu se klanjaju moraju ga štovati u duhu i istini. U istini, u istinu znači u podsvijesti, dakle bez samozavaravanja i laži koju volja i svijest čovjeka mogu isproducirati. Ivan 10.30. Ja i moj otac smo jedno. To znači moj osjećaj postojanja jeste bezoblični otac koji daje oblik onome zašto sam svjestan da postoji i na taj način gubi svoju bezobličnu, bezimenu prisutnost u obliku i prirodi svoje koncepcije samog sebe, kao što voda gubi svoj identitet kada se pomiješa sa stvarima, a ipak ostaje neokaljana kada se ekstrahira destilacijom. Tako se osjećaj svjesnosti postojanja gubi u stvarima, predodžbama o sebi, ali ostaje svoje besprijekorno ja jesam kroz duhovnu destilaciju, pročišćenje. Duhovno ste destilirani ili pročišćeni i svoje predodžbe o sebi kada u podsvjesnom osjećaju prestanete biti identificirani s njom. Sada kada ti je otkriven tvoj otac, vječni osjećaj postojanja u sadašnjem trenutku, ja jesam, ne vraćajte se u rasipničko stanje da bi molili za mrvice života. Sjeti se svog oca, osjećaja postojanja u trenutku sada, jedine stvarnosti. Zahtijevajte od sebe sada, ovog trenutka, da budete ono što želite biti i bez obzira na to što poželite, znajte da će vam vaš otac, osjećaj postojanja, ja jesam, koji je sada,
to dati tako što ćete postati ono što zahtijevate, koji jesam, ali morate ga pitati na ovaj način. Budite svjesni da već jeste to što tražite. Ne tražite više svog oca u vremenu i prostoru, jer vaš otac je svijest koja je sada. Ivan 10:30. Ja i moj otac smo jedno, i Ivan 14:28, ali moj otac je veći od mene. Znači, moj osjećaj postojanja i ono čega sam ja svjestan da postoji i kroz i osjetila su jedno, ali ja jesam je veći od onoga čega sam ja svjestan da postoji. Začimatelj će uvijek biti veći od svog začeća. Otac, svjesnost osjećaja postojanja, je veći od svog sina, svijesti doživljaja kroz i osjetila svjedočenje oca. Sada su vam oči otvorene. Vaš otac, Bog svemogući, otkriven vam je kao vaša svjesnost osjećaja o postojanju.